Gospodin Slavko Linić, ispravak netočnog navoda. Ispravljam netočni navod kolege Hebranga. Iako i ne treba ispravljati, jer on zna reći da vrlo rijetko, ali zna koristiti neistinu kao svoje govor. Kad govorite o istragama i da postoje istrage i da zbog toga ne bi trebalo istražno povjerenstvo, onda trebate znati niti postoje kazneni postupci, niti postoje istrage vezano za oružje i sve ono što se u Rijeci događa. Postoje zloupotrebe policije, obmane i laži policije. I tragedija da se s time slaže. Da jedna policija laže da radi po nalog državnog odvjetništva, a državno odvjetništvo nije sudjelovalo u tome. Ali naravno, vama je normalno da netko policiju zloupotrebljava i da objašnjavate i da objašnjavate sa ove govornice samo vi galamite. Ali svaka čast dok galamite sa ove govornice da postoje istrage, a ne postoje istrage. Prema to, evo i postojaće. Da, to je istina u ovom Saboru. Stalno ovdje podmećete. U sprezi ste sa policijom i sa ove govornice lažete i optužujete. I samo vi nastavite, gospodine Hebrang, u ime kluba povremeno govoriti istinu. Održali smo posebnu sjednicu predsjedništva Sabora u kojoj smo problematizirali ponašanje zastupnika i posebno zaključili da neće biti osobnih uvreda. Osobnih uvreda. Znači, kad kaže lažete i tako dalje, to već može se reći drugačije. Jeli? Tako da se čak složio i gospodin Burić koji je bio nazočan na toj. On se je složio sa takvim našim stajalištem, pa vas ja molim da u skladu s time se i ponašamo još ovih par mjeseci u ovom sazivu Sabora i još bi jedanput preporučio da promijenimo poslovnik, da neke stvari pripremimo i da bolje bude startalo zasjedanje koje sad dolazi, jel? Nakon izbora. Gospodin Linić, povreda poslovnika, izvolite. Zloupotreba ovog govornice da bi se vrijeđalo. Nije to prvi puta zastupniku Matošiću da radi i da laže, vrijeđa, ponižava, kvalificira. To je njegov običajni istup. Počevši od 45. pa počevši, ja bih rekao, do današnjeg dana, završivši sa današnjim danom. To je njegov način shvaćanja poslovnika, to je njegov način slanja poruka hrvatskoj javnosti. Vrijeđati, ponižavati, kvalificirati. Nije to problem. I onda naravno ustaje se i zastupnik Hebrang koji pokazuje svu, ja bih rekao, pristojnost i kulturu jednog čovjeka kao što je i on. Doktorskog znanja, akademskog znanja. To je otprilike ono što doživljavamo i vidimo. Ja samo još očekujem da zovete policiju da vam pomogne u ostvarenju tih prijetnji. Hvala. Možda će se to na kraju i utvrditi. Gospodin Ivan Bagarić. Pa evo. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Kolega Linić je povrijedio članak 214. jer je zapravo i drugi put za redom vrijeđao našeg predsjednika kluba. Gospodin Andrija Hebrang je jedan od ratnih ministara zdravstva, 214 rekao sam, jedan od ratnih ministara zdravstva, jedan od najuspješnijih ministara, humanista i na državnoj, i na nacionalnoj, i na međunarodnoj razini priznati stručnjak. Jedan od najuglednijih ljudi i jedan od najzaslužnijih ljudi, između ostaloga, za tvorbu i stvaranje države Hrvatske. I jedan na koncu od onih koji je i trpio zbog monopola na mišljenje, kako vi ovdje sada zagovarate,
i zbog represije onih koje na određeni vid način sad štitite. I to je stvarno sramotno. Gospodin Linić također, povreda poslovnika. Članak 214, jasno i glasno. Ako nije istup gospodina zastupnika Matošića vrijeđanje, onda se pitam da li se mi razumijemo. Gospodin Matošić se obraća Marinu Jurjeviću, zastupniku u ovom saboru, a govori o 45. i govori o nekim svojim viđenjima događaja 45. Želeći poslati jasnu poruku da je Marin Jurjević ubojica. Jel to ovom saboru prihvatljivo? Jel to način komunikacije među nama? To je način komunikacije. U ovom saboru ne smijete ništa reći. Izvuče vam i barbare kao pretke da bi vam pokušali jasno poručiti hrvatskoj javnosti tko smo. A gospođo, ja se ne bavim cirkusom, nego pokušavam upozoriti na ovakve sramotne ponašanja. Matošiću je dozvoljeno da laže, govori neistinu, prijeti i izvlači porodicu. To nije hrvatski sabor. Nastojat ću sačuvati živce i dokrajčiti ovu potpuno promašenu, po mom mišljenju, raspravu, pogotovo oko povrede poslovnika.